dobra večer. U protekla dva dana doživjeli smo tračak mihovskog ljeta, a sada nam ponovno prijeti neugoda kasne jeseni. Na današnji dan 2018. godine napustio nas je magistar znanosti Milan Sjerković i danas mnogima jedan od naših najpoznatijih meteorologa. Sjer, profesor, šef, meteolegenda. Premda ga vjerojatno mnogi najviše pamte po pučkim izrekama kojima je obogačivao i činio zanimljivim često suhoparne vremenske prognoze, valja znati da je on bio jedan od pionira televizijske meteorologije ovog dijela Europe. Više od 30 desetljeća radio je za Radio Televiziju Zagreb, zatim i HRT, a medijski aktivan bio je i u mirovini. Rodio se 5. studenoga 1935. u Baošićima u Boki Kotorskoj, diplomirao je i magistrirao u Zagrebu, te cijeli radni vijek proveo u Državnom hidrometeorološkom zavodu. Uz to predavao je, planinario, gljivario, promovirao znanost, osobito meteorologiju, za što je dobio i državnu nagradu Fran Tučan. Njegove mnogobrojne knjige još dugo će nas podsjećati na nadahnute i duhovite vremenske prognoze. Zbog vremena kako smo prognozirali, malo tko će skakati od veselja. Može li vrijeme za vikend biti ljepše od prognoziranog? Može, ali nije vjerojatno. Vrijeme, međutim, katkad ne sluša ni sebe, a kamoli prognostičare.